Naravno da se kao i obično nisam pripremio za ovaj nastup, ali eto, ono što je napisano, napisano je. Moram priznati da osjećam laganu nelagodu što to čitam onima koji su tu knjigu napravili, koji to znaju puno bolje od mene, a i ljudima okolo koji također znaju, siguran sam, o Rogaču sve puno bolje od mene. Dakle, tekst nije ni pisan za vas, pisan je za one ljudi koji ne znaju ništa, znači za nautičare, ljude u Hrvatskoj, mnogi niti ne znaju što je Rogač. O Borogovcu. Čuda se događaju, ona postoje i mogu se stvoriti. Pogotovo su ta čuda velika i važna kada ih prepoznamo u stvarima kojima smo cijeloga života bili okruženi, koje su predstavljali našu svakodnevnicu, kulturu i povijest kao usputni suputnici. Priču o čudu Rogača i radi se o Rogaču ovoga puta nisu ispričali poduzetnici, trgovci ili težaci. Nije nam došla iz pomodnih i često agresivnih marketinških trikova o zdravoj hrani uz koje ostajemo samo kupci i konzumenti tuđih ideja. Ispričali su je učenici Viške srednje škole Anto Martinjašević Karavaneo preko svoje učeničke zadruge Bravura, koji su poput nekog ozbiljnog zanesenjaka u inovacije odlučili od ove sve vremenske voćke izvući dušu i oživjeti je u konkretnim proizvodima. Strpljivim laboratorijskim istraživanjima u svojoj školskoj kužini u nepunih 10 godina uspjeli su proizvesti i na malo otočko tržište plasirati nekoliko proizvoda koji sasvim je sada izvjesno predstavljaju pravu revoluciju u prehrani i već bitno utječu na prehrambene navike. Boga, ovo je zima ili se tresu ruke? Mora da imam strašnu trenu pred ovima, molim ljudima koji smo napisali. Smještili su nas tako ti čudni, bravorozni, mali poduzetnici, ravnopravno uz bok naroda istoka koji tu kulturu od davnina imaju, čuvaju, koriste i uz nju žive, namećuje i njome trguju kao sa jedinstvenim kulturnim proizvodom. Rogač, otočka hrana magaraca, ljude je spašavali od gladi u ratnim i kriznim vremenima siromaštva, pa finije nijanse finaliziranih proizvoda možda upravo zbog tog svog sirotinskog svojstva nije ranije doživjela. Ali prema svojim prehrambenim i nutritivnim vrijednostima u sve većoj ekološkoj osviještenosti Rogaču je sigurno zagarantirana budućnost. Plod je to koji uspješno zamjenjuje mnoge namirnice danas upitnog zdravstvenog karaktera, prednjači ili uz bok mnogobrojnim vrstama koje se danas preporučuju, tim više što su njeni osnovni proizvodi samodostatni i ekološki iskoristivi na najviše mogućem nivou. Gastronomija će pak, zahvaljujući sirupu i džemu proizvedenima od Rogača, imati pune ruke posla, ne samo u otočkoj kuhinji. Tko želi učiti od početka, ima iz čega i od koga. Poslužili se ti mali ljudi ukoričiti sva dostignuća u svojoj kuharici prepoznatljivog izvanrednog otočkog naslova o Borogovcu. Riječ je o vrlo ozbiljnoj i važnoj knjizi, pionirskom izdanju takve vrste, koja je odlično popratila njihove proizvode i laboratorijske inovacije. Jednostavno, ali temeljito i iscrpno, u pravoj mjeri predstavljene su morfološke i botaničke karakteristike Rogača, kemijski sastav, uporabu u medicini i kulinarstvu, te kratka povijest tog dugovječnog stabla. Slijede recepti sastavljeni školskom jednostavnošću i jasnoćom, koji sugeriraju svemoć i sve prisutnost te namirnice, gotovo da je možete osjetiti već na papiru. Svjesni turistička atraktivnosti nije zaboravljen ni engleski prijevod koji čini drugi dio knjige. Dok sam je listao i zamišljao nekog maturanta ili cijelu grupu zanesenih Rusnjaka iz ove klike, kako u nekoj napuštenoj vojarni nastavljaju brinuti o Rogaču i svojim proizvodima, šire ih i unapređuju, rastu i žive na otoku radi njega i s njim, radi sebe i dobrog života, strepio sam pomalo od nekog agresivnog biznismena sa strane koji bi to prepoznao, preuzeo, iskoristio i uništio. Ali iš mračne misli, brzo se vraćam na list, točkicu na kraju svijeta koja se, zahvaljujući tim malim čudnim bravurosima, izborila za svoju neusporedivost i potpunost, a nevidljive razloge za dobar život na njoj učinila vidljivima. Nije li to čudo? Hvala vam, i što sam nikad u ruku presa, niti sam nikad u ruku imao ruku prema.